Isus, Ivan, Petar, Juda. Sigurno smo se svi mogli pronaći u svakom od njih u svom životu. Isus ima pere noge, čak i Judi. I njegove noge uzeo u svoje ruke i oprao ih, kao i ostale. Sve ih ljubi do kraja. Daje mu zalogaj. Isus se daruje onomu tko ga izdaje. Ljubi do kraja, kako bi posljednjim činom pobjedio mržnju ljubav, tamu, svijetu. Isus je sin koji, polažući život u služenju dobro svoje braće, objavljuje koliko smo kao sinovi ljubljeni i od njega i od Oca nebeskog. Zato, braće i sestre, možemo biti Isusovi samo ako dozvoljavamo Isusu da nas pere. Samo ako se dademo ljubiti, možemo reći da smo živi udovi crkve. I jesmo li spremni život svoj položiti za Krista? Ako je Juda pustio da se u njemu nastane zlo, u Petru vidimo od kojeg nas Krist treba spasiti. Petar koji ne dozvoljava da mu Isus opere noge zato što ne prihvaća da ga Isus ljubi. Nakon zatajenja shvatit će da ga Isus ljubi bez ikakvih zasluga. Jer ljubav nije stvar zasluga. Ne ljubi se nekoga zbog nečega, nego se ljubi osobu radi osobe. Tek kad dođe nevolja, kao u Petrovu slučaju, onda će se vidjeti što je prava ljubav. Tako će Petar od traženja svojih zasluga jednoga dana stići do vjere u Božju vjernost, te će moći svoju glavu presloniti na Isusove grudi i uživati njegovu ljubav i konačno je pružiti drugima. Draga braćo i sestre, naslonimo se na Isusove grudi i dopustimo Isusu i drugima da se naslone na naše grudi. Ne dopustimo da nas išta spriječi da ljubimo do kraja i ljubavlju uvijek pobjeđujmo mržnju. Nemojmo se dati obeshrabriti gledajući u ljude ovoga svijeta, nego budimo uvijek zagledani u onoga koji nas je ljubio do kraja, do smrti na križu. Jer u predvečerje života ćemo biti pitani samo o ljubavi.